jedan primjer svijetu kako su krvke i prolazne smrtne stvari, gledaju vam riječi utjehove i ukrambenje za novi početak njegovog kulturnog. Moja presvjetka je prebogatost. Nije trenutak za plakanje, nego za njegovu. Želim bih da vjerujete da ništa nije nepovratno izgubljeno. Sve se može nadoknaditi ako se to zaista nužno hoće i ako se građani ujedine u ljubavi prema zajedničkoj domovini, a njezine interese pretpostave vlastitima. Naši osjećaji moraju ustupiti mjesto razvoju i potrebno je krenuti sve svi koji bi se u ovim teškim trenucima do zadnjeg dana sačuvala toliko stoljeća slavne osjećaje.